Tognazzo je bila žena koja je zapravo bila filmanka i nekako srcem i dušom je pripadala tom gradu i toj kulturi. Iako ga je napustila, nezadovoljna promjenom politike, okoline, atmosfere i svega zajedno, ali očito je imala posljednju želju ipak da se vrati, kao i mnogi ti naši ezuli, odnosno optanti koji su napustili Rijeku nakon Drugog svjetskog rata. Anita Antognazzo Bochina je bila vrlo zanimljiva osoba, osim toga je bila poslije rata jedan od intelektualaca koji su otišli iz grada, a naša je koncepcija ove prostorije bila da su postojale dvije opcije, naravno i dvije nacije i dvije životne i ideološke koncepcije. Nekima se nešto sviđalo, drugima se to isto nije sviđalo. Tako da su mnogi otišli, velika većina građana Rijeke je otišla. Okolica, slavenska Hrvatska, je oslobođenje dočekala doista kao oslobođenje. Grad je to dočekao kao okupaciju. I to je činjenica koju nerado priznajemo. Tako da je Anita Antognazzo čekala 1947. Pariške mirovne pregovore na kojima je odlučeno da Rijeka više nije talijanska. Dakle, taj dan, to je bilo u veljači 1947. Nakon tog dana mnogi su otišli. Među njima i Anita Antognazzo. Ona je bila državna službenica, učiteljica u dječjoj školi, dakle u školi za djevojčice, Emma Brentani, i ona je naprosto kao lojalni vojnik domovine otišla u Italiju. Dugo se godina nije vraćala, ti su se ezuli, kako ih zovemo, kako se i sami zovu, dakle prognanici, izgnanici, izbjeglice. Oni su zapravo godinama se ustručavali i pribojavali doći. Režim tadašnji socijalistički, komunistički doživljavali su kao neprijateljski. Većina njih nisu bili nikakvi klasni neprijatelji, bogataši. Ali to nije bilo samo zapravo obračun s klasnim neprijateljem, to je bio i obračun zapravo sa onima koji nisu pogodni nacionalno. Činjenica jest da Talijane niko nije posebno njegovao i ih pokušao pridobiti, da je nekako režimu bilo drago da oni odu i da se na koncu država homogenizira. Tako su to oni doživjeli. Oni su otišli, mnoge godine su prošle, počeli su se vraćati. Ja sam se s njom viđao 1980-ih, kada je već bila u visokoj dobi, dakle imala je 80 i više godina. Bila je iznimno čila, žustra, živahna i borbena, dakle ostala je cijeli život borbena. Ona je bila umjetnica i pedagog, učiteljica, koja je nekako imala dvije karijere i jednu umjetničku, slikarsku, bila je izvrstan fotograf, dakle eksperimentirala je i bila je po meni bolji fotograf nego slikar, a bila je učiteljica i poslije se više bavila zaštitom kulturnih dobara, pisanjem, istraživanjem. Dakle, kada kažemo Anita Antognazzo u tom riječkom fotografskom krugu, onda zasigurno on ima svoje mjesto, neovisno kakav je, koliki joj je opsegu njen opus fotografski, ali radeći te duple ekspozicije, to još nisam do kraja istražio, da li je prilikom samog fotografiranja, što je moguće, ili radom u laboratoriji. Na neki način je ona radila te duple ekspozicije, to su prizori ili scene grada koje su vrlo impresivne i važne iz dva razloga. Jer imamo dokument određenog arhitektonsko-urbanističke cjeline i imamo taj eksperiment, nije uobičajeni fotografski rad, uobičajeno fotografsko špljocanje. Poslije Drugog rata nije samo se ovdje promijenio život, nego je mijenjao život u cijeloj Europi i u cijelom planetarno. Dakle, ovdje se desila nova država, novi polet, novi entuzijazam, stvaranje nove države, novog načina razmišljanja. Pa u tom smislu fotografija nije nastavila onaj svoj život od prije Drugog rata, nego je se stvarao novi koncept ideje novog čovjeka, nove države, novog sustava, nove ideologije, pa u tom duhu su se formirali i klubovi, i institucije, i djelovali su. Dakle, vrijeme socijalističkog realizma ili socrealizma, bez razlike na to doba, pravi autori, istinski autori koji su srčano radili, sa strašću radili su isto sjajne fotografije. No, nestao je taj duh. Ne nestao je,
On je otišao dijelom jer se mijenjao poslije drugog rata i je li to privilegij ili sudbina Rijeke, ne znam, ali Rijeka je, dakle, prije drugog rata, između dva rata, bila podijeljeni grad. Po svojoj fizičkoj, toj urbanoj sredini, na dio istočnog dijela, dakle, Kraljevinu Jugoslaviju, i na Fiume, na talijanski dio. No, međutim, suradnja, ideja ljudi su se miješali. Dobar dio ljudi sa ovog talijanskog dijela 45. je otišao. Posljedice znamo kakve jesu, do duše, srećom ili ne znam čime, dobar dio njih se vraćao, posjećivao, dakle, taj jedan nostalgični odnos, pa i sama Anita Antonijaco je dolazila ovdje jer je srcem bila vezana za ovaj prostor i to sve što je radila, čini mi se da je radila sa ogromnom strašću. Pa vraćam se na onaj dio koji je meni interesantan, to je fotografija. Jeste, ne samo Anita, mnogi su otišli, ali su se mnogi u svojim sjećanjima, u svojim kasnijim povracima ponovo dolazili ovdje i ostavljali trag ponovo. Obitelj Antonijaco Bochina zapravo je jedna, možemo tako reći, drevna patricijska creska obitelj koja potječe iz grada Cresa. Njihovo zapravo porijeklo je u mraku negdje srednjega vijeka. Navodno po nekim izvorima potječu još kao plemstvo od 13. stoljeća, međutim u današnjem smislu riječi grb koji nose od 15. stoljeća imaju od vremena mletačke uprave nad gradom Cresom. Po talijanskim izvorima i piscima koji su pisali o povijesti Cresa u međuratnom razdoblju, između dva svjetska rata, oni su naravno prava talijanska obitelj iz mletačkog područja, međutim, to je naravno danas teško tvrditi jer obitelji mijenjaju, oni su naime srodni i drugim creskim plemičkim obiteljima kao što su Kolombis ili Petris, najpoznatiji je obitelj Petris koje mi nazivamo Petrić, ne one Frane Petrić, filozofi i tako dalje. Tako da i od obitelji Bochina imate recimo i danas derivat Bokinić prezime i oni su rašireni posvuda. Tako i obitelj Bochina, odnosno Antonijaco Bochina su dve obitelji koji su se još u kasnom srednjem vijeku de facto spojile u ranom novom vijeku i nastavile život dalje kao jedna obitelj. Ono što je možda samo bitno za istaknuti da se može pratiti praktički više stotina godina kontinuitet njihovog službovanja kroz dokumente u creskim izvorima. Oni su utjecajni bili u gradu Cresu i imali su i svoje zgrade, svoje kuće, svoje palače. Na njima postoje i grbovi, tako da koji su u renesansnom duhu klesani od lijepoga bijeloga kamena i međutim sa osiromašenjem plemstva, naročito se to dogodilo krajem 18. i na samom početku 19. stoljeća, u napoleonskom razdoblju, oni praktički su prinuđeni da krenu dalje u svijet i tako su krenuli u svim mogućim smjerovima i eto tako jedan ogranak te obitelji je završio i u gradu Rijeci. U mojoj kući otac me naučio fotografiju, bio amater, vrijedan jedan osnivača Sušačkog fotokluba i neke izložbe koje su se događale ovdje na Rijeci, Sušak i Rijeka su bile odvojene. Pratili su se na Sušaku, tako da već u jednom katalogu izložbe koja je bila postavljena 1934. godine u Rijeci se spominje Antonijacu kao izlagačica. Nažalost, u ovom katalogu fašističkog doba u Rijeci nema njezinih reprodukcija, ali to ime se spominjalo. U jednoj drugoj izložbi su njezini radovi koje isto moj otac sudjelovao, to je njegov katalog koji je došao i do mene. To je međugradska izložba Rijeke i Sušaka, tako Rijeka i Sušak, mislim da inicijative su došle sa jugoslavenske, sa sušačke strane, da se napravi izložba. Bila ideja da će se te izložbe kontinuirano događati. Izložba je bila 40. pred rat, tako da to se nije dogodilo, ali jedan solidan katalog, ne znam koga je niti financirao, gdje su u zajedničkom prostoru, tamo je naša škola na Sušaku, izlagali i riječki i sušački fotoamateri, ne profesionalci, i među njima je i Antonijac, ona se tu spominje sa 3 rada.
kad smo mi 89. ne kažem za sebe mi, nego ekipa nas koji smo dali inicijativu da se učini izložba u povodu 150. obljetnice, kad smo mi dali tu inicijativu da se to pokrene u Pomorskom povijesnom muzeju, pojavila se i ona vezana za to. Iako je gospođa Antonijaco već i ranije imala neke kontakte sa rekom, ne puno ranije, sa nekim kolegama koji su se tu bavili sa povijesti umjetnosti grobljima i sa nekim drugim aspektima. Ona je napisala neke članke ranije o slikarstvu, govorim o Antonijaco, tako da za nju se znalo. Ja baš nisam jako puno, znala sam tih prvih napomena koje mi je otac rekao, ali dok nisam nju upoznao i dok nisam vidio njezine radove, malo sam o tome znao. Ali fotografski opus joj je mali, ako možemo govoriti brojčano. Ja mislim da je bio značajan, još i danas je značajan. Bavila se sa nekoliko aspekta u ono doba modernog vida fotografije. Nije ona Man Ray, ali nije ni puno poznije od njega. Ona slične stvari radila, tako da ti reografije, ako možemo reći, ti fotogrami koje ona radila, su kreativni. Stvarno, nije to neki diletantizam, iako svi se i danas oduševljavaju sa fotogramima. Ona je radila jednu seriju fotografija sa duplim ekspozicijama, što je isto vrlo zgodno. Ja bih rekao da je, ako mogu dati tako jednu fotografsku prosudbu, kao ja sam neki autor, kao fotografija je najbolje od svega bilo u tom kreativnom delu. Ona je meni dala i neke svoje skice, karikature i tako, znate, bavila je sa slikarstvom, drugi su vam o tome vjerojatno govorili, ali taj fotografski dio tih nekoliko, ja nisam više od nekoliko desetaka fotografija njezinih vidio. Ja sam imao prilike kasnije s njom kontaktirati kad je ona dolazila, imam tu neke prijatelje, zajednički prijatelj je bio Nenad Labus, pa sam imao prilike njoj fotografirati i tako. Bojim se da su to jedne od rijetkih slika njezinih koje su ostale, malo nije bila oduševljena, ipak i to neke godine su bile, pa sami sebe vidimo malo mlađim nego šta jesmo, ali u svakom slučaju ti dokumenti su ostali. Ona se ono doba više nije bavila sa fotografijom, ona je imala tako neke šire riječke, ja bih rekao, baštinske teme, kao što je groblje, nešto drugo, tako da imala je široki dijapazon zanimanja. U svakom slučaju zanimljiva osoba i vesel sam što sam bio u prilici da upoznam i da razgovaram i da neki trag njezin ostane čak i u mojoj arhivi. To nije bila, da prostite, nekakva nježna veza. Antonijaco je dolazila i netko je trebao biti dežuran. S obzirom da sam ja bio među mlađima koji su došli u arhiv, onda je obično ispadalo da ja budem dežuran. Osim toga sam kao znao talijanski govoriti, za razliku od kolege Peranića i tako dalje. I onda smo tako uspostavili nekakav odnos. Naime, meni je nakon ovih 20 i koliko godina u stvari žao da sam ja tek naknadno shvatio ko je Antonijaco i šta je radila. Tada nisam imao pojma. Ona je bila u potrazi za onim nacrtima grobnica koje je objavila u knjizi kasnije. Ona je objavila knjigu 1995. Međutim, tih nacrta nije bilo, ali ne zato što, kako je ona to smatrala, da ih skrivamo od nje, nego su ti nacrti bili u podrumu u Grohovčevoj. Bez obzira što je Antonijaco imala, rekao sam, nekakav stav koji se rodio međuratni, da treba brojiti samo talijanske grobove za razliku od Zlavi, odnosno s naše strane da treba brojati samo hrvatske grobove za razliku
od Taljana i tako dalje, Prištilića. Ona je apsolutno učinila veliku stvar za ovo groblje i uopće za Hrvatsku. Mislim da je postavila visoko letvicu za obrađivanje groblja. Kad je donijela knjigu na poklon knjižnici od arhiva, onda je to bilo ono, vidjeli ste sami kolika je ta knjiga i tu se čovjek može samo skinuti kapu. Ja sam otišao u Padovu pred ovu koronu, 2019. u 10. 11. mjesecu. Jer se tamo čuva njezina ostavština. Zanimalo me da vidim napokon ovo što sam znao samo u natuknicama, tu knjižicu koju je nosila vječno sa sobom i koje se sjećam. I drugo, da vidim ovo daliće fičor, što bi bili kakvi nekakvi korijeni za samu knjigu. Gospođu Antonijacu sam upoznala u muzeju kojem sam radila u to vrijeme, negdje 80-ih, 90-ih godina. Bio je to muzej moderne i suvremene umjetnosti, odnosno ranije nazvana Moderna galerija, i nju je zanimalo jasno umjetnosti, pogotovo umjetnici riječki, i zanimalo je šta mi u zbirci imamo od tih umjetnika i ja sam jasno s njom o tome raspravljala, pokazala sam šta smo imali u to vrijeme. Nismo imali puno, međutim kako je ona jako puno znala o tom razdoblju između dva rata, jer je sama u tom sudjelovala, izlagala, stvarala, slikala, crtala i bila je dio avangardne riječke grupe između raća, onda je ona zapravo meni otvorila jedan prozor u taj svijet i onda sam i ja u svom poslu u muzeju se opredijelila upravo za to područje međuratne umjetnosti Rijeke i imala sam onda i priliku organizirati izložbe i monografije i grupne izložbe i tako dalje, zahvaljujući upravo Antonijacu. Tako da je naš Antonijaco nakon završetka studija u Veneciji, to je bilo 1930. godine, na akademiji je bila, ona je nakon toga se uključivala i u neke druge organizacije stvaralačke, na primjer u neka Scuola d'arte u Veneciji gdje je se izučavala primijenjena umjetnost pa se posvetila zlatarstvu. Dakle, nije ona samo bila na polju slikarstva, nego i kiparstva i crteža i čak i arhitekture, jer je to nastojala takvo neko znanje steći na studiju arhitekture u Milanu. Meni osobno je ona bila jedan dragocjeni izvor informacija o međuratnom slikarstvu i umjetnosti u Rijeci općenito, a onda smo se našle posebno usmjerene na groblje i na tu umjetnost groblja, grobnih kipova, arhitekture i tako dalje. I onda kad je ona 1995. ili kada je objavila knjigu, onda smo se našle stvarno i na terenu i vrlo smo si tjesno surađivale. Na kraju sam ja dobila od njene jedne kolegice iz Lovrana čak i sve fotografije koje ona slikala uredno na svakoj posjeti Rijeci. Ona je otišla na groblje, fotografirala je grobove u onom stanju u kojem je ona zatekla, a koje stanje danas više nije ni približno takvo. Antonijaca je znala i autore, i vlasnike, i naručitelje i mislim stvarno ona je živjela za tu građu i za tu temu i napravila jednu divot izdanje, jednu knjigu o groblju Kozale
A napravila je zato tu knjigu jer je mogla, jer je svojim zalaganjem i radom i u Italiji stekla jedan ugled i bila je počasni konzervator za UNESCO i bila je ta koja je u londonski Amnesty International urgirala da se spašavaju grobovi koji se uništavaju u rijeci od ovih optanata i ezula koji su napustili rijeku pa onda i svoje groblje i koje su se počeli prodavati novim vlasnicima, a s time onda i uništavati imena na tim grobovima. Odnosno, brisati povijest rijeke i to je nedopustivo. Ne znaju, sigurno da ne znaju mnogi za Anitu Antoniazzo. Znamo par kolega koji smo, eto, silom posla i svog interesa s njom se susreli, družili, razgovarali, od nje pokupili neke podatke i mislim da većina sadašnjih Riječana nije nikad čula za Antoniazzo, nije niti nabavila knjigu jer je bila vrlo rijetka, ona se odmah rasprodala kad je štampana tako o riječkom groblju Kozala. Ako samo gledamo jezik na pločama, tu imate hrvatski, srpski, talijanski, mađarski, engleski, njemačke natpise, pa i francuske. Tako da se tu ogleda cijeli život ovoga grada, koji je bio jako propulzivan jer je bila velika industrija, jer je puno ljudi dolazilo i odlazilo, jer je bio grad pomorstva, brodogradnje i brodova koji su diljem svijeta plovili i mislim da je to bogatstvo koje se može otkrivati. Te ljude treba stalno podsjećati na njihov rad i zalaganje i doprinos ovome gradu koji je zaradio jedno znanje i napredak u mnogim poljima zahvaljujući baš ljudima koji danas ovdje leže na Kozali zaboravljeni. Mislim da ih se treba malo više o njima govoriti, promovirati i podsjećati Riječane da sve šta ovdje u Rijeci imaju i gdje jako lijepo žive, zahvaljuju ovima koji ovdje leže. Ja sam joj bio zanimljiv jer sam ja pokazivao zanimanje za sve te preostale živuće Fiumane, dakle ljude koji su dolazili i pamtili, koji su dolazili iz Italije, većina nisu uopće znali hrvatski i pamtili su tu neku staru rijeku koja je mene fascinirala. To je bilo čak nekako pionirsko razdoblje povezivanja, vraćanja stare rijeke ili zbližavanja stare i nove rijeke. Pa ja mislim da je to civilizirano da se to sve skupa zbroji. Svi zajedno živimo u istoj Europi, živimo u istoj zemlji na koncu, koja je veća od nacionalnih granica, mnogo veća i mislim da je to nekako europski i civilizacijski domet da se komunicira i surađuje i živi i da se uzajamno upoznajemo. Ima i Fiumana koji recimo shvaćaju i priznaju, nekad je to bilo teško postići da se nekako čovjek opredijeli za obje strane. Morao si biti i na jednoj strani ili na drugoj strani, kao da smo u ratu. Ima ljudi koji kažu, imam ja i mamu i tatu, zašto bih se opredjeljivao samo za jedno? Hvalio mi se jedan stariji gospodin, moj prijatelj, rođen je doduše u Trstu, ali od 2. godine života živio u Rijeci, pa sad živi godinama u Trstu, ali on nekako rado pripada ovamo. I studirao je u Zagrebu, što recimo nije bilo tipično za Talijane starijih generacija. Studirao je u Zagrebu, a poslije studirao u Milanu. Pa onda on kaže upravo to. Hvalio se da je imao razgovor na talijanskoj televiziji, da je dugačak razgovor bio s njim i da ga je na kraju voditelj pitao da li vi više volite Hrvatsku ili Italiju. A ja sam njega pitao da li vi više volite mamu ili tatu. Dakle, mislim, to nisu nepomirljive stvari. Bile su nepomirljive u neka vremena, ratna vremena naravno, u normalna vremena ono što se dogodilo, što je prošlo, ne možemo popraviti, ali možemo popraviti sadašnjost i budućnost.